Nema veze, ti si lutko, čista petica. Tako je, žedni tragači, dobro ste čuli, čista petica. Ovaj birtijaški štreber uzornog ponašanja zaslužuje odličnu ocjenu iz svih predmeta. Osim opuštenom i veselom atmosferom, osvojit će vas brojnim umjetničkim detaljima, od zavodljivih grafita do provokativnih reljefa. A onda nakon nekoliko rundi imate osjećaj kao da ste u 7. nebu. A znate da su u raju i cijene božanstvene, zbog čega se čaša lako puni, ali još lakše prazni. Važno je samo da ovdje dođete s prijateljima koji mogu izdržati nekoliko krugova pivskog pakla o kojem ni Dante Alighieri nije imao hrabrosti pisati. Iz ovog čistilišta odlazak svima teško pada, ali to samo znači dolazak u novi birtijaški raj.